Inače, za vaš stil kampanje kažu i za vaše nastupe u javnosti kažu da ste jako oštar i provokativan. Mislite da ta priča drži vodu? Pa moji su nastupi s argumentima, prvenstveno i sa činjenicama. Bez obzira šta ko priča i šta ko misli o tome, i takav ću uvijek biti. Kad imam argumente i činjenice, ja sa tim izlazim. Što se tiče moje retorike prema protukandidatima, mislim kako, šta reći za kandidata kojemu je glavni cilj devastacija Marjana, pretvaranje južnih padina Marjana iz poljoprivredne zemljišta u građevinsku zonu. I onda kad dođe u emisiju, on kaže da on nema zemlju na južnim padinama Marjana, a ima je njegova žena, mislim. Šta znači, nema on, ima njegova žena, to je ista priča kao sa Veljkom Ostojićem, jel tako? Znači ima je on, ima je Jerko Roši, znači izbor Vjekoslava Ivaniševića, to se već naglašava, je samo kontinuitet te politike i Keruma i liste Velog mista. Šta reći o Anđelki Visković u svim zapadnim demokracijama, da neko kupi posao stan prije 6 godina, ne prespava ni jednu noć u njemu, odmah ga sljedeći dan iznajmi i sve ove godine ga iznajmljuje, i da se takva osoba kandidira za gradonačelničku funkciju, a to je u biti pljuska svim onim našim građanima koji su postanari, koji nemaju riješeno stambeno pitanje, koji imaju mnogobrojne obitelji, koji su nezaposleni, a ona na takav način, znači prije 6 godina kupi taj stan, iznajmi ga sve ove godine, a u svom programu, ona je do prije koji mjesec bila dogradonačelnica, osnovna stavka njezinog programa zajedno sa gradonačelnikom Kerumom i dogradonačelnikom Šundovom je bila izgradnja poslovnih stanova. Nijedan grad nije izgrađen, ali ona ga je lijepo kupila, iznajmila, i da je to u bilo kojoj zapadnoj demokraciji, takva se osoba sigurno ne bi usudila kandidirati za javnu funkciju. A za gospodina Keruma ne treba trošiti riječi, o njemu sam već dosta rekao, samo ova zadnja činjenica upada ljudima u oči. Ja sam veliki vjernik, ali mislim da on križ koristi isključivo za prikupljanje političkih poena i za skupljanje glasova. I to govori o njemu. Nešto o križu i o spomeniku prvom hrvatskom predsjedniku nešto kasnije. Gospodine Ozretić, na temelju ovakvih promišljanja gospodina Zaninovića je i moje naredno pitanje. Naime, stiče se dojam da najviše pozornosti u svojoj kampanji usmjerate prema kandidatu HDZ-a gospodinu Ivaniševiću i nezavisnoj kandidatkinji gospođi Visković. Je li to istina, i ako je, zašto? Pa zato jer ima razloga. Kolega je već neke iznio. Ja ću iznijeti još neke. Koji su vaši razlozi osobni? Ne osobnih razloga. Razlozi su politički i odnosi se na političku odgovornost. Dakle, mi moramo u svakom kandidatu koji ulazi u političku arenu znati sve i na osnovi iskustva koje imamo njega valorizirati. Što se tiče gospodina Ivaniševića, on je još u 1995. godine kao gradski vijećnik dobio uređivanje Marmontove ulice bez natječaja. Dakle, s jedne strane je sukob interesa jer je gradski vijećnik, a s druge strane je dobio od strane stranke koji pripada, dakle HDZ-a, tadašnji gradonačelnik je bio Nikola Grabić, prema tome radi se o sukobu interesa i pogodovanju stranačkom kolegi. Nakon toga je rodilište dobio također, na čelu rodilišta je bio Dujomir Marasović, isto tako čelnik HDZ-a. Prema tome, sam je bespravni graditelj na Marjanu, jer je napravio na zemlji toj o kojoj je kolega pričao, ženinoj, ogroman betonski zid od 35 metara, visok 2 metara. Prema tome, nelegalan je bespravni graditelj. To su činjenice koje su neprijeporne. Što se tiče gospođe Visković, kolega je rekao što se tiče poslovnih stanova, može se samo još kazati da se radi o apsolutno nevjerodostojnoj osobi, jer je ona 3,5 godine slijepo slušala i slijedila gradonačelnika Keruma, a onda je odlučila sama ući u trku i pokušava se od njega oprati. Međutim, to je po onom istom principu po kojem se pokušala Jadranka Kosor oprati od Ive Sanadera. Jadranka Kosor je govorila kud Ivo tu i ja, kod Anđelke Visković je važilo kud Željko tu i ja. Prema tome, siguran sam, kao što su birači to prepoznali kod Jadranke Kosor, prepoznati će to i kod gospođe Visković. Vaš komentar, aktualna je tema za sigurno ovih dana, postavljanje spomenika prvom hrvatskom predsjedniku u Splitu i postavljanje križa na Marjanu. Pa čujte, mislim da za takove stvari treba postojati vrijeme.
i trenutak, mislim da bilo tko zlorabi predizborno vrijeme, da bi pokušavao jeftino politički poentirati, kao što to radi sadašnji gradonačelnik Kerum, je apsolutno neprihvatljivo i što se tiče križa i što se tiče prvog hrvatskog predsjednika. To su trajne vrijednosti ovoga društva i na njima niko ne može stjecati političke poene. S druge strane, nitko ne može stjecati političke poene i na kritici toga i onda se stvar ideologizira, stvar se politizira. S jedne strane, dakle, imate Keruma koji tu skuplja poene, s druge strane imate HDZ koji također na tome skuplja poene. S treće strane imate oni koji to kritiziraju i stvari se svode, dakle, na jedan potpuno pogrešan kontekst. To su teme koje se rade ne u predizborno vrijeme, to su teme oko kojih treba postojati široki konsenzus. Mi se ne trebamo u Splitu dijeliti oko tema koje su ideološke, mi ne trebamo općenito stvarati podjele unutar hrvatskog naroda i hrvatskog društva. Mi sutra ulazimo u Europsku uniju, nama treba jedinstvo, ne treba nam da nitko sije razdor među ljude, među građane, ne treba niko da svađa ljude. Međusobno, prema tome, ima mjesta za sve one koji su u hrvatskoj povijesti imali apsolutno pozitivnu ulogu. Svakako je to prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. Svakako da križ ne može smetati nikome kao simbol kršćanstva, a također i onome ko nije vjernik, jer je simbol i mira i humanosti i tako dalje. Međutim, ovo što se sada radi je apsolutno neprihvatljivo. Ali ima nešto drugo. Vidite, nas često pitaju hoćete li s nekim možda posjetiti koalirati, kako ćete ovo, kako ćete ono. Mi smo, evo, hoćemo li podržati prijedloge ovoga ili onoga. Sigurno je da sa velikim strankama koalicije neće biti, eventualno sa ovim nezavisnim listama, drugima oko projekata programa. Ali kako čujemo zadnjih dana, imamo informaciju da nakon sljedećih izbora Splitski HDZ planira predložiti gradskom vijeću podizanje spomenika koji bi simbolizirao političku korupciju. Prijedlog je da to bude spomenik bivšem premijeru Ivi Sanaderu. Kako čujemo, govori se o tome da je već pronađena i lokacija za taj spomenik. Lokacija bi bila na Bilicama, iako Bilice ne spadaju pod grad Split, nego pod Solin. Ja sam uvjeren da će u Solinu imati za tu stvar razumijevanja. Kako čujemo, već je idejno rješenje napravljeno. Napravio ga je Jerko Rošin uz pomoć Vjekoslava Ivaniševića. Neće se raditi o sukobu interesa, mogu građani što s toga biti mirni, jer Vjekoslav Ivanišević sigurno neće biti izabran za gradonačelnika, pa onda neće biti u sukobu interesa se to napravi. Spomenik će biti u neprirodnoj veličini, naglašavam u neprirodnoj veličini, veličini koja će odgovarati razmjeru njegove koruptivnosti, dakle koruptivnosti bivšeg premijera. Rješenje je da on bude u prugastom odijelu. I ono što možemo kazati građanima je da taj spomenik neće ih ništa koštati, niti kune iz gradskog proračuna. Spomenik će sponzorirati Fimi Media. Radi se o tome da taj spomenik treba biti podignut kako bi svi oni sljedbenici Ive Sanadera koji su veličali lik i djelo njegovo, koji su gradili kult ličnosti od njega, a kojih je u splitskom HDZ-u i danas velika većina, da mogu imati gdje otići i odati počast, iako se živim ljudima ne rade spomenici, nije uobičajeno, ali tu će se napraviti jedna iznimka i mi obećavamo da ćemo, evo, taj projekt, iako nećemo surađivati sa, rekli smo, ni sa SDP-om, ni sa HDZ-om, ali tu inicijativu splitskog HDZ-a sigurno ćemo podržati. Gospođo Polović, ovo je zanimljivo priči i inicijativi, imate šta dodati? Pa nemam dodati. Mislim da su političke stranke zapravo našu političku scenu u gradu obilježile nevjerojatnim skandalima, korupcijom i nepotizmom, klijentelizmom, više ne znam, svim izmima, nemogućim korupcijom i tako dalje. Što se tiče same korupcije, vi znate da je zapravo pokrenuta nekakva borba na nacionalnom nivou, međutim da ona uopće nije dotakla lokalnu razinu. Mislim da je korupcija ovdje izuzetno prisutna i danas, naročito u politici. Koji su po vašem mišljenju, po vašoj prosudbi, glavni prioriteti buduće splitske gradske vlasti?
Pa ja ću vam otvoreno kazati, ja ne vjerujem u velike investitore, ne vjerujem u krupni kapital. Velike projekte. Velike projekte uopće ne vjerujem jer novaca nema. Iz iskustva mogu reći, a svi građani to jednostavno mogu potvrditi, da svi veliki projekti, evo posljednjih nekoliko godina, zapravo su napravljeni isključivo gradskim novcem, novcem iz proračuna. U što vjerujete? Od rive pa do ovaj zapadne obale. Nažalost, evo znamo dobro kako je gradonačelnik Kerum, kako je obećavao, ne znam nija šta svašta i od toga zapravo nema ništa. Vidimo zapravo da je danas dužan 22 milijuna kuna državnom proračunu, dakle zakinio je sve nas za puno toga, za javne usluge. Ono što mislim da se sljedeća gradska vlast mora vratiti svojim izvornim funkcijama, da mora briniti znači o potrebama građana i kvaliteti života u gradu. Prema tome, ja vjerujem da nova vlast i novi gradonačelnik u ovom neimaštini, dakle u ovom nedostatku para, a mislim da je gradski proračun u ovom trenutku itekako prazan. Međutim, stvari na koje treba obratiti pažnju jesu znači sustav obrazovanja, posebno osnovnih škola koje treba obnoviti. Treba dovršiti osnovnu školu Pujanke, treba izgraditi osnovnu školu Pazdigrad, treba rasteretiti osnovnu školu Mertojak. Dakle, to su neke stvari. Možda u tim školama treba pokrenuti neke programe koja bi bila namijenjena djeci lošijeg socijalnog statusa ili manjih intelektualnih mogućnosti ili tako. S druge strane, imamo prostor puno toga napraviti, znači u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, što je također funkcija grada, u komunalnom uređenju grada, šta da vam kažem. Mislim, ono što se kaže, nitko ne zna što je lijevo, što je desno, zapravo događa se takav jedan nered i mislim da je u ovom trenutku građani nemaju povjerenja ne samo u političke stranke, nego i u gradske institucije, nemaju povjerenja u gradsko vijeće, niti u gradske službe. Prema tome, mislim da onaj ko bude sljedeći gradonačelnik treba prvenstveno zavesti komunalni red u gradu i naravno grad se treba posvetiti uređenju gradskih ulica, trgova, ozelenjavanju, parkovima itd. I naravno u svemu tome treba ostaviti mogućnost dobrih projekata i poticanja, znači ukoliko se takve stvari dogode i ukoliko bude moguće. Još samo imam jednu stvar, vrlo kratko ću reći, što se tiče ovih obećavajućih projekata iz Europske unije i ne znam nije u suradnji sa Europskom unijom, evo koliko smo vidjeli, ministar Grčić je najavio 9 projekata, međutim nema grada Splita i mnogi kandidati isto tako obećavaju mi ćemo ovo, mi ćemo ono, međutim za svaki takav veliki infrastrukturni projekat treba 30% sredstava koje u ovom trenutku grad treba imati osiguran, a onih nema. Onih nema. Da. Gospodo, idemo lagano u završnicu, još nekih 4-5 minuta, nastavimo biti brzi, ekspeditivno. Ja bih se samo nadovezao znači, na kolegicu Polović i rekao bi da nema u biti razvoja i to mi ističemo u našem programu i to je osnovna smjernica našeg programa bez dijaloga sa građanima. Znači mi ćemo kod svih ključnih gradskih projekata upravo da bi spriječili upliv privatnog interesa na uštrb javnog interesa, što je biti i moto naše kampanje. Moto naše kampanje koju stalno ističemo jest da se više nikome ne isplati ulaziti u politiku isključivo zbog ostvarivanja svog privatnog interesa što je bilo u zadnjih 20 godina, to je da se kod svih ključnih gradskih projekata pita građane. Recimo da se građane pitalo kad je bilo uređenje zapadne obale koja jest lijepa, koja jest gradski projekat, ali jednostavno u vremenu recesije, u vremenu kada nema novca u gradskoj blagajni, nije bilo vrijeme za izgradnju zapadne obale, a jednostavno naši sugrađani u istočnim i sjevernim našim kotarima praktički nemaju, po blatnjavim cestama dolaze do svojih kuća, nemaju riješene osnovne infrastrukturne probleme. Ja sam siguran, a i gore je trebalo uložiti preko 50 milijuna kuna. Ja sam siguran da bi naši građani na referendumu koji bi puno manje koštao nego što je grad koštala zapadna obala, koja je koštala 100 milijuna kuna, a znamo svi zašto je ona bila prioritet, upravo zbog još uvijek nedovršenog hotela našeg gradonačelnika Željka Keruma, da bi birali uređenje komunalne infrastrukture tih istočnih i sjevernih kvartova. To je osnovna smjernica našeg programa. Mi bi uz to u svakom slučaju
našim građanima ovo doba recesije i velike nezaposlenosti i u gradu Splitu i u našoj županiji promjenom GUP-a, što grad Split ništa ne košta, omogućili svim našim sugrađanima u svim kvartovima u Splitu bih omogućili dizanje jednog kata, čime bi omogućili rješavanje stambenog pitanja našim sugrađanima, čime bi omogućili samo zapošljavanje u komercijalne svrhe i tako, znači rješavanje problema parkirališta koje rješavamo na način da se napravi jedna posebna gradska tvrtka, jedno posebno dioničko društvo u kojem bi grad ušao sa svojim zemljištem, a građani bi ušli sa svojim kapitalom. I siguran sam da bi